bilo lijepo da ja mogu ovako trčati i igrati se. Ruhingla, makni se sa prozora, ne smiješ biti na suncu! Srna, poslušaj mamu, upravu je! Ova jesen je najplodnija do sada. Pogledajte kako se Srna igra. Dođe Srna, idemo upoznati Savu. Kako se lijepa, moje sudbine je tako nesretna. Zašto? Pa, potičem iz siromašne obitelji, čak sam ostali bez šaka. Pogledajte, duga! Kažu, ako prođeš ispod duge, postaneš dječak. Ovo je kratki igrokast kojem je bio cilj poznati djecu s kratkim pripovjetkom Dinka Šimunovića. Duga je dijelo u kojem ćete saznati kako se novcem ne može kupiti sve i kako za sreću potrebna sloboda. Pročitajte ovu lektiru. Nemojte se bojati. Nema puno stranica. Izvučajte mudru pouku i nećete požaliti.